Tvoja svakidašnja rutina ne vodi do mojih obraza, purpurnih krovića na kojima zrcali se jutro. Namrgođen si susjed prepun zamjerki. Ne pozdravljaš, pozivaš se na različitosti, na činjenice, na pravo šutnje. Ja nisam kuća u kojoj za obloge gnijezdi šudove, sve dok mrkla studen ne pusti ti zjenice i kosti. A znaš da mi je unutrašnjost procvala gardenija. Vrijeme na licu ne laže, zidovi su mi već pomalo raspukli i mast na jagodičnim kostima neobjašnjivo hlapi. Ipak moje oči nepokolebljivo svijetle, premda sam protivno volji osjetljiva na tajac i čekanje na nepravdu i na uspomene kojima zatrpavam prazne ugrijane sobe.